gospođa gradonačelnica iznijela, održali smo sastanak u gradskoj upravi kako bi prije svega dogovorili i dinamiku i nastavak obnove zgrada na području grada Petrinje. Mogu reći da smo zadovoljni obnovom ovdje na području Petrinje i u dijelu koji se odnosi na financiranje projekata koji se financiraju iz Fonda solidarnosti, a tako i projekata koji se financiraju iz državnog proračuna i kad su u pitanju zgrade koje su u vlasništvu grada, isto tako i zgrade koje su u vlasništvu privatnih osoba. Dogovorili smo danas da ćemo sporazumom prepustiti konstrukcijsku obnovu zgrada u samom centru Petrinje, 42 zgrade, gdje ćemo zajedno sa gradom ubrzati na statičku što je moguće prije, dovršiti konstrukcijsku obnovu tih zgrada. I kao što je i sama gradonačelnica rekla, okvirnim sporazumom definiramo nadležnost grada na uklanjanju pomoćnih objekata čija se obnova nije predviđena zakonom o obnovi. Ono što bih želio reći da svi projekti koje financiramo iz Fonda solidarnosti na području ne samo grada Petrinje, nego cijele Sisačko-moslavačke županije idu iznimno. Mi smo danas, kad je u pitanju iskoristivosti sredstava koja su odlukom komisije, Europske komisije odobrena za sanaciju prostora zahvaćenog petrinjskog potresom, a koja je odluka podrazumijevala 319 milijuna eura, smo još danas iskoristili više od 110%, danas smo 150 milijuna eura, što znači da smo praktično 50 dana prije da se sredstva u potpunosti iskoristili, ali ono što nas više veseli od činjenice da smo ta sredstva iskoristili je realizacija iznimno važnih projekata i za Petrinju i za Sisačko-moslavačku županiju. Moram čestitati našem županu Celijaku, doista na ogromnom angažmanu, također i gradonačelniku. Ono što smo najavili, to je da ćemo do kraja ljeta doista iseliti sve naše sugrađane koji su u petrinjskim naseljima. Je bilo također jedna od tema našeg sastanka i vjeren sam da ćemo i prije tog datuma svi njih brinuti, a nastavljamo jasno i sa obnovom privatnih kuća kako bi naši sugrađani koji su u kontejnerima pored svojih kuća koje su u potresu oštećeni također napravili ili obnovu ili našli odgovarajući adekvatni primjereni smještaj da ne budu rješeni u zimu kontejnera. Tako kontejnera u kontejnerskim naseljima, od toga pola njih nema pravo na obnovu. Dakle, desetak će biti riješeno u nekoliko modela. Jedan tih modela su, čavam se, jedan tih modela su više stanovne zgrade, njih osam koje se grade u Petrinji, koje će biti do zime dovršene i gdje ćemo njih useliti, jedan dio njih useliti. Oni, naši sugrađani koji nemaju pravo na obnovu, nisu imali 20. Petrinje, nisu njima živjeli, za njih, kao što sam rekao, smo u postupku nabave mobilnih, visokoenergetskih drvenih kuća koje će biti u svakom slučaju primjereni prikladni smještaj u kontejnera, tako da svi oni koji su u kontejnerskom naselju, a nemaju pravo na obnovu, imat će primjereni smještaj kao što sam rekao.